Preddiplomski stručni studij Menadžment u kulturi Veleučilišta Baltazar Zaprešić prvi je i po mnogočemu jedinstven program te vrste u Hrvatskoj. Studij je dizajniran kako bi pripremio studente za rad u mladom, dinamičnom i brzo rastućem sektoru kulturnih i kreativnih industrija te povezuje teorijska znanja sa razvojem profesionalnih vještina iz 4 glavnih područja: kulture, ekonomije, turizma te medija i komunikacije. Studij će vas pripremiti za rad u različitim područjima kulturnih i kreativnih industrija, u baštinskim institucijama, na projektima kulturnog turizma, te u nezavisnom kreativnom i kulturnom poduzetništvu. Imala sam veliku sreću u životu znati čime se želim baviti, a to je biti menadžer u kulturi. Međutim, u vrijeme kad sam ja trebala studirati, tog fakulteta nije bilo, jednostavno nije se nudilo. Tako da sam svoje znanje i vještine zapravo stjecala po putu, radeći evo sad već preko 20 godina u kazalištima, u centrima za kulturu, radeći filmove, festivale, manifestacije kulturne i tako dalje. Danas moji klinci su malo veći, moram reći da sam se i poslovno već poprilično ostvarila i vrijeme je došlo za mene, za moj trenutak, ono što sam oduvijek željela, a to je studirati menadžment u kulturi. Zahvalna sam što sam evo ovdje i što mi Veleučilište Baltazar to upravo i nudi. Studij Menadžment u kulturi nudi vam stjecanje stručnih znanja za rad u interdisciplinarnom okruženju, obavljanje obavezne stručne prakse u vodećim institucijama i tvrtkama u kulturnom i turističkom sektoru, gostujuća predavanja i radionice renomiranih kreativaca i umjetnika. Menadžment u kulturi mi je pomogao da ostvarim svoje ciljeve u gaming industriji, te mi je pomogao da savladam sve što me dočekalo po završetku fakulteta. Pošto gaming industrija spada u jedan aspekt kulturnih industrija, pomoglo mi je što se tiče toga. Sve što sam naučio na fakultetu, pomoglo mi je u industriji. Tijekom studija imat ćete priliku raditi na stvarnim projektima i organizirati festivale, postavljati izložbe, snimati filmove ili sudjelovati u projektima revitalizacije kulturne baštine. Razlog zašto sam ja upisala menadžment u kulturi su različiti formati nastave koje on nudi. Od radova na projektima u manjim, većim grupama, audiovizualne radionice, terenske nastave koje, osim što su edukativne, budu izrazito zabavne. Preddiplomski stručni studij Menadžment u kulturi traje 3 godine, a završetkom studija student stječe 180 međunarodno priznatih ECTS bodova i stručni naziv stručni prvostupnik ekonomije. Ono što je meni odlično kod studiranja na Baltazaru je vrlo dobra organizacija nastave, vrlo suvremeni prostori u kojima se ta nastava održava, a posebno kao izvanrednom studentu modularna nastava, to jest mogućnost da se ispiti, to jest predmeti slušaju 2x2 i da se isto tako ispiti polažu putem predrokova. Pa 21. stoljeće upravo pred kulturnu djelatnost postavlja možda najveće izazove, a naročito pred muzeje. Upravo uspjeh pojedinog muzeja ovisit će o tom uspješnom rukovođenju promjena i zapravo da i sam muzej postaje generator promjena koji će odgovoriti i na nove zahtjeve korisnika i posjetitelja. Muzej suvremene umjetnosti ima odjel marketinga i odjel odnosa s javnošću. Dakle, nama su jako potrebni takvi kadrovi za koje vas sposobljava vaš fakultet. Imamo predviđene još i suradnike u marketingu, imamo predviđene suradnike u odjelu s odnosa s javnošću, a željeli smo formirati i odjel za rad publikom jer vidimo da tu ima jako puno prostora i da suvremena teorija i praksa jako puno važnosti polaže na rad s publikom i tu bi također dobro došli menadžeri u kulturi. Studij Menadžment u kulturi namijenjen je u jednakoj mjeri kulturnim kreativcima koji već djeluju na polju kulturnih i kreativnih industrija, a žele steći nova znanja i profesionalno se usavršiti. Nakon dosta godina iskustva u Večernjem listu i ostalim medijima, dobio sam potrebu ne samo iz formalnih razloga, nego i nekakvu pokušaj usustavljavanja svoga znanja u akademske okvire i odlučio sam upisati ono što mi je u tom trenutku doista bilo najbliže, to je bio menadžment u kulturi, jer objedinjava dvije moje strasti, a to je kulturu i organiziranje događaja. Menadžment mi je pomogao u toliko što sam stekao nova stručna znanja i vještine kroz kolegije i praktičan rad koji smo radili sa profesorima
I danas radim u ansamblu Lado kao tour menadžer. Moja uloga je zapravo ovdje ugovoriti njima nastupe diljem Hrvatske i kroz svoj rad promovirati kulturnu baštinu. Cijeli naš posao se vrti oko kreative, da li smo u glazbi, da li radimo video ili da li radimo neki oblik marketinga. Ono što je nama ovaj fakultet ponudio su biti ta znanja iz menadžmenta i poslovanja. Znači u praksi kako te sve naše ideje i našu kreativu pretočiti u neku dobru poslovnu ideju, raspisati dobar projekt ili poslovni plan i zadati misiju, viziju, strategiju i ciljeve. Na temelju studiranja na Veleučilištu Baltazar smo saznali za jedan natječaj koji je organiziran od strane HAMAG BICRO-a. Natječaj je bio vezan za univerzijadu za Europske sveučilišne igre. Prijavili smo se na taj natječaj, napisali smo projekt i na temelju tog projekta smo osvojili taj natječaj. Dobili smo potpuno financiranje projekta u vrijednosti od 70.000 kuna, tako da vidite da se na našem fakultetu stvarno može puno toga naučiti. I još bih posebno napomenuo da mi je faks kao nagradu podario stipendiju u vrijednosti pola školarine, tako da vidite da fakultet je odličan i svakako ga preporučam. Postanite i vi dio mladog, dinamičnog i brzo rastućeg sektora kulturnih i kreativnih industrija. Upišite studij menadžment u kulturi na Veleučilištu Baltazar Zaprešić.